Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako napraviti jedan tipični turski doručak koji se zove Mene Men. Turski doručak je puno obilniji nego naš i rijetko gdje u Turskoj ćete vidjeti na primjer da jedu zobene pahuljice i slično za doručak. Sada ću vam pokazati sastojke. Od sastojka potrebno mi je rajčica, znači friška rajčica koju sam već izrezala na kockice, paprike, inače idu peperoni paprike, to su vam one zelene, uske, duguljaste. Ja ih nisam mogla naći, te sam uzela onda ove različitih boja. Luk koji sam već izrezala na kockice i suđuk koji sam isto usitnula. Znači isto na sitnije sam ga izrezala. Zatim su nam potrebna jaja, menta, timijan, čili papričice koje sam prethodno izrezala i odvojila od sjemenki i čili papričice ovisi koliko su vam ljute i koliko volite ljute da vam bude, ulje, sol i papar. Na zagrijano ulje dodat ću isjeckani luk, te ću ga prepržiti 3-4 minute. Nakon 4 minute dodat ću suđu, te ću sve pržiti dok luk se u potpunosti ne uprži. Zatim ću dodati paprike, te ih isto malo dimsati, nekih možda 4-5 minuta. Sad ću dodati rajčicu, sve posoliti i sve začiniti. Sve dobro izmiješati i ostaviti nekih 7 do 8 minuta. Jaja malo ovako razviti, te ih dodati i sve dobro izmiješati. I naravno pržiti dok jaja ne budu gotova. Mene Men možete poslužiti fantastično uz kruh sa kiselim vrhnjem, maslinama, feta, sir, znači izbor je skroz na vama. Ako vam se svidio ovaj doručak i ako vam se svidio ovaj video, pisani recept možete potražiti na mome blogu.